Idejno rješenje, velim, feasibility study može biti prije idejnog rješenja, u idejnom rješenju, poslije njega, sve, vrlo je ovisno o tome, o specifičnosti projekta. Ali vi imate sad dovoljno znanja i pameti da znate sami zaključiti kad šta, kud ćete šta gunut, šta vam kad treba. Idejno rješenje znači ona odabire koncept, model, rješenje, alat. Ono kaže, gle, to bi trebalo napraviti tak i tak. Tak ćemo mi to skoncipirati. Opet tu prednosti i nedostatke tih naših rješenja. U idejnom rješenju moramo totalno razraditi ciljeve koji u projektnom zadatku možda jesu do kraja razrađeni, ali najčešće nisu. Ali u idejnom projektu naši ciljevi moraju biti do zadnjeg detalja jasni. Otići dalje iz idejnog projekta, a da ti ciljevi nisu cakom pakom razrađeni, forget. I vidjet ćemo sad na sljedećem slajdu šta su ciljevi i ta famozna krilatica, kratica SMART, SMART ciljevi. Faze, a u idejnom projektu već moraš prepoznati. Ne bi to sve od komada moglo ići. Ne. Prva faza je skinuti sve knjige s police i očistiti ih od prašine jer su zmazane, katastrofa. I odložiti ih negdje drugdje. Druga faza je očistiti policu. Treća faza je policu preseliti. Četvrta faza je vratiti knjige na policu. Peta faza je očistiti tam gdje je polica prije stajala. Zašto je to važno? Zato što nakon svake te faze možeš provjeriti jesi li sve napravio. Ovo je banalni primjer. A zamislite da moraš tako premještati stvari koje moraju biti stalno pod strujom. Naprimjer, serveri koji moraju non stop raditi. Vips. Naravno ih sve ištekat, čistit, glancat, prat, pa onda jednog dana vratit servere, pa koja je žica gdje je bila, pa više ništa ne radi. Znači, rastaviti na faze i mjerenje da li smo uspjeli, jel sve sad radi, jel sve ispravno, jel funkcionira. Znači faze, rokovi se ovdje moraju definirati vrlo, vrlo jasno i tu je sad ono što je najbitnije. Ako nismo prije, ako nismo uspjeli to projektu u zadatku, i opet sve ovisi o projektu, opet ovdje ne smijemo izaći van. Znači ciljevi, to je ono što ćemo napraviti, zadatak i primopredani protokol, to je tu. To mora biti jasno kako ćemo mi znati da je posao napravljen, kako ćemo to provjeravati. Sješćemo, ulićemo do pola vina, do pola vode, a onda ćemo izmjeriti. Ili ćemo popiti. Ili ćemo... Mjerit ćemo struju, mjerit ćemo potrošnju energije, kada je, mjerit ćemo... I ovdje, naravno, moramo navesti sva ograničenja koja očekujemo.